Mladi članovi kulturno-umjetničkog društva Alat jutros su u Dučićevoj ulici igrom zagrijali trebinjce i kažu, iako je hladno, srećni su jer su na ovaj način svim ženama čestitali 8. mart. Dragi gledaoci, kao što znate, danas je 8. mart, evo iza mojih leđa možda možete da vidite, polako se kupe članovi kulturno-umjetničkog društva Alat, koji su u prethodnih minuta grijali ovdje svojom igrom sve trebinjce. U nastavku pogledajte kako je to nama bilo. Ti? Matej. Matej, koliko ti treniraš folklor? Ne znam. Kako ti je bilo jutros? Je li hladno? Ne. Jesi uživao sa svojim drugarima? Da. Mi smo uživali, prelijepo se igrali. Da. Danas mi je bilo jako fino, bilo mi je drago što smo se ovdje zabavili, što smo se svi skupili i da ovako zajedno proslavimo fino 8. mart. Ja se zovem Ivana Antelj i isto mi je jako lijepo bilo, iako je hladno, ali opet sve nas može zagrijati, posebno folklor. Folklor trenira već duže vrijeme, jedno 6 godina. Mati, koliko ti već dugo treniraš folklor? Već 2 godine. I kako ti je bilo danas? Mi smo uživali u vašem programu. Pa baš lijepo. Nataša, koliko već ti treniraš folklor? Pa ima jedno 7 godina. Jesi ranije učestvovala u ovakvim programima? Da. Kako je tebi danas bilo ovdje? Super, malo je hladno, ali super. Iako je hladno, lijepo su nas zagrijali članovi kulturno-umjetničkog društva Alat. Prije svega želim da vam se zahvalim Herceg Televiziji koja je ispratila ovaj malu mini javnu probu koja je posvećena svim damama u našem gradu i ujedno i da čestitam 8. mart pripadnicima ljepšeg pola. Naši najmlađi su danas pokazali čisto igrice i male koreografije koje su prilagođene njihovom uzrastu, a s jedne strane smatramo da su naši roditelji najbitniji i htjeli smo da se prikažemo prije svega majkama i da su danas svi uživali u ovome kratkom programu. U ime svih zaposlenih Herceg Televizije još jednom svim damama želimo srećan 8. mart.